Dragi moji slušaoci, tekst koji donosimo u nastavku je preuzet iz videa sa YouTube kanala Enver Imamović, iz videa Moć riječi. Stvaralačka snaga riječi je neupitna, riječ je dar od Boga, u početku bješe riječ i riječ bješe s Bogom. Stoji u Bibliji, riječ je prije svega vibracija sa kreativnim potencijalom. Ona je i simbol koji zrači određenom snagom, sve što postoji ima svoje ime, svoju oznaku i označeno kao sadržaj. Misao, slika i riječ čine plodno jedinstvo. Riječi su odraz naših uvjerenja, stavova, odnosno misli, a misli su suptilne energije. U Kur'anu je zapisano, zar ne vidiš kako Allah navodi primjer, lijepa je riječ kao lijepo drvo, korijen mu je čvrsto u zemlji, a grane prema nebu. Ta komunikacijska i vibracijska vertikala postaje istovremeno i etička, i religijska, i životvorna. Riječ koja je rečena u dobroj namjeri, riječ podrške, ljubavi, razumijevanja, ujedno i ljekovita jer rezonira sa najdubljim slojem podsvijesti svakog ljudskog bića. Sve što mislimo, govorimo, radimo, to je iz čežnje za ljubavlju i želje da se sjedinimo s božanskom ljubavlju o kojoj sanja naša duša. Cilj svega misaonog, verbalnog i vizualnog jeste emocija. Emocija je pokazatelj stanja našeg duha, naše usklađenosti i neusklađenosti sa našom suštinom. Ako smo harmonizirani, usklađeni i smirni, i naše emocije će to pokazati, a riječi potvrditi. Iz harmonične i svjesne duše mogu da se razviju mnogo lijepe i optimistične misli, pa samim tim i riječi. Djela takve osobe bit će za dobrobit drugih bića, a to je najviši stupanj duhovnosti. Tako vidimo izravnu, direktnu vezu između misli, riječi i djela. Po tome je riječ dio kreativnog stvaralačkog procesa. Veoma je bitno što govorimo, jer time ostvarujemo svoju vezu sa drugim ljudskim bićima. Čovjek je društveno biće, upućen je na druge ljude, a putem jezika, kao sistema sporazumijevanja, ostvaruje tu komunikaciju, saradnju, razmjenu mišljenja. Komunikacijom se prenosi znanje, iskazuju emocije, daju korisni savjeti, upute i motivacije. Riječi prije svega treba da su svetionici na uzburkanom, olujnom moru života. Riječ treba da ukazuje na našu sposobnost da savladamo svaki izazov, da nas postiču na hrabrost i strajnost i ljubav prema svemu što postoji. Ako u našem riječniku tokom svakodnevne komunikacije počnu da se pojavljuju riječi koje izražavaju negativne misli, uvrijedljive, pogrdne riječi, riječi pune srdžbe, nezadovoljstva, negacije, pesimizma, prezira, nestrpljivosti i mržnje, tada se trebamo zamisliti i zapitati šta se dešava s nama samima, gdje smo tu izgubili konekciju, vezu sa našom dušom, čemu potvrdu nalazimo i u svetoj knjizi Kur'an. A ružna riječ je kao ružno drvo, iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Preispitajmo se da li smo zahvalni, provodimo li kvalitetno vrijeme sa najbližima, odvajamo li vrijeme za molitvu ili boravak u prirodi, vježbamo li pravilno disanje, da li smo fizički aktivni i obraćamo li pažnju na pravilnu ishranu, radimo li svoj posao sa ljubavlju, imamo li strpljenja da u sebi pronađemo snagu da nas u očaj ne baca apsurd savremenog načina života, niti da nas paralizuju strahovi pred raznim prijetnjama koje su se nadvile nad čovječanstvom, a fokus medija je upravo na tome. Mi trebamo raditi na tome da imamo kontrolu nad našim mislima, riječima i postupcima, da smo odgovorni za sve to, to je najbolji doprinos da popravimo svijet oko sebe.
Naš način prevazilaženja apsurda jeste upravo naša snaga duha, moć kontrole vlastitih misli i riječi, kao i naš fokus na dobro i plemenito. U toj strpljivosti i istrajnosti je naš spas i naš mir. Čitamo naše biće, zračit će smirujućom pozitivnom energijom koja će blagotvorno uticati na sve oko nas, jer mi smo vibracijska i komunikacijska bića. Mi komuniciramo čak i kada šutimo. Zanimljivo je da u komunikaciji minimalno zauzima ono što kažemo 7%, a veći dio prepoznajemo kroz govor tijela, čak 55%, i način na koji to kažemo 38%. Zaključujemo kako je važan ton kojim se obraćamo sagovorniku, a tijelo će se samo potruditi da potvrdi ili negira ono što govorimo. Zato je bitna iskrenost u komunikaciji. Iskrenog sagovornika svi prihvataju jer prepoznaju da je uskladio misli, riječi i djela. Odnosno, da je u skladu sa samim sobom. Tako je iskreni plemenit govornik zaštitio samog sebe od svih štetnih utjecaja vidljivih i nevidljivih bića. Ne trebamo zaboraviti da su riječi moćno sredstvo u svim magijskim obredima i da moć koju ona ima može u određenom ritualu pokazati svoju destruktivnu snagu. Riječ je vibracija koja u određenim šifriranim kodovima može svojom frekvencijom privući razna duhovna bića. U narodnim vjerovanjima u našem folkloru poznate su bajalice, basme, rimovane bajalice pomoću kojih su se pokušavale odagnati sile tame. Značenski su ove basme bile usklađene s trenutkom govora, nisu se koristile negacije, a rimom se uticalo direktno na podsvijest. Gledajući iz današnje perspektive, to liči na neurolingvističko programiranje koje po definiciji koristi percepcije, neurološke i komunikacijske tehnike da ljudima olakša promjenu njihovog razmišljanja i ponašanja, odnosno da ih usmjeri. Sve što postoji ima svoj način komunikacije, svoje alate prijenosa informacija. Ljudski jezik je u tom pogledu najbogatiji, najraznovrsniji i najkreativniji. Ne trebamo zaboraviti da je čovjek savršena Božja kreacija. Obdario ga je Tvorac najvećim darovima, između ostalog jezikom, odnosno govorom. Samo je pitanje kako čovjek te sposobnosti i darove koristi i koliko je spoznao samoga sebe. Radite na tome i pazite na ljepotu i dobronamjernost vašeg govora. Svaka riječ ima svoju težinu, snagu, moć, zato je koristite s punom odgovornošću. Kur'anski tekst u više navrata naglašava: reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi, jer bi šeitan mogao posijati neprijateljstvo među njima. Šeitan je doista čovjekov otvoreni neprijatelj. Vraćajte se izvornim uputama, jer si siguran putokaz da postizanje duševnog mira i usklađivanje sa svim onim što nas čini trajno sretnijim. A riječi koje dolaze iz duševno harmonizovane osobe mogu biti samo lijepe, jer odražavaju svijest onoga koji ih izgovara. Tekst preuzet sa YouTube kanala Enver Imamović iz videa Moć riječi. Obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.